Što možemo zaključiti o ulozi žena u prvim crkvama čitajući pisma apostola Pavla? To je pitanje još uvijek točka prijepora u životu crkve jer mnogo kulturoloških i povijesnih faktora utječu na to kako na njega odgovaramo. Tog pitanja možda ne bi ni bilo kad se u Pavlovim spisima žene ne bi ni spominjale. No na sreću, ili nekima nažalost, Pavao spominje žene i to poimence, te navodi i njihove uloge koje bi, ako bi bile vezane uz muškarce, bile nedvojbeno prihvaćene kao uloge vodstva. Problem razumijevanja uloge žena u prvoj crkvi dolazi iz crkvene tradicije koja je kroz stoljeća tumačila biblijske tekstove iz perspektive prevladavajuće kulturne paradigme. Pa je tako uloga navedenih žena često umanjivana, krivo tumačena, potpuno uklonjena ili je žensko ime pretvoreno u muško kako bi se potpuno izbjegao konflikt. Ovo su samo neki primjeri. Za vrijeme svog drugog misijskog putovanja Pavao i njegovi suradnici stižu u grad Filipe. U želji da evanđelje podijele s lokalnim stanovništvom, odlaze na obalu rijeke gdje su očekivali naći mjesto molitve. Tamo zatiču grupu žena koje mole i među kojima je bila i žena imenom Lidija, prodavačica grimizne odjeće iz grada Tijatire, koja je štovala pravog Boga. Filipi su prvi europski grad u kojem je Pavao propovijedao kršćanstvo, pa se tako Lidija, kao prva osoba koja je u Filipima prihvatila evanđelje i bila krštena sa svojim domom, smatra prvom Europljankom koja je primila kršćanstvo. Lidijino obraćanje predstavlja početak kršćanstva u Europi. Probitačna poduzetnica, pobožna žena otvorenog srca i očito vrlo odrješita, s obzirom da je pisac djela morao naglasiti da ih je natjerala da ostanu kod nje. Lidijino je obraćenje bilo ključno za uspostavljanje crkve u Filipima. Kršćani i kršćanke iz Filipa razvili su pripovijest o utemeljenju svoje crkve oko ove žene, njezinog obraćenja, njezine povezanosti s Pavlom i njezine uloge kao odgovorne za kućnu crkvu. U pismu crkvi u Rimu nalazimo Febu. Feba je bila žena koju je apostol Pavao poslao da crkvi odnese pismo. Na kraju pisma apostol Pavao navodi Febu poimence, preporučuje ju crkvi u Rimu i navodi ju kao dijakonos, đakonicu crkve u Kenhreji. Ranije, u knjizi Dijela apostolskih, u 6. poglavlju, čitamo o uspostavi službe đakona. Bili su to ljudi na dobrom glasu, puni duha i mudrosti, koji su bili zaduženi za službu brige o siromašnima i potrebitima. Patrijarhalna hijerarhizacija crkve, koja je strateški umanjivala važnost žena, snažno je oblikovala način na koji će se tumačiti uloga Febe. Primjerice, kada Pavao sebe, Apolona ili Timoteja naziva dijakonos, taj se izraz u pravilu prevodi kao đakon. No kada se taj izraz koristi za ženu, Febu, tradicija umanjuje Febinu ulogu i izraz prevodi kao poslužiteljica, pomoćnica, sluškinja, đakonica i opisuje Febu kao onu koja je radila u službi zajednice. Febina je služba bila značajna i široka, a da je Feba bila Pavlova bliska suradnica, jasno je iz toga što je Pavao povjerio da dostavi njegovu poslanicu, da je pročita i crkvi objasni što god je potrebno objasniti. Da je Feba imala veliki autoritet u prvoj kršćanskoj zajednici potvrđuje i drugi izraz kojim je Pavao nazvao Febu – prostatis. Radi se o imenici koja proizlazi iz glagola proistemi, što znači biti postavljen iznad, biti zaštitnik ili nadglednik, a ukazuje na utjecajan i vodeći položaj u zajednici. Tu se imenicu također prevodi i kao pokrovitelj. Jedna od žena nad kojom je učinjena najveća nepravda u tradiciji crkve zasigurno je Junija. U 16. poglavlju poslanice Rimljanima Pavao pozdravlja Andronika i Juniju, svoje sunarodnjake i supatnike, ugledne apostole. Ono oko čega se spore teolozi i egzegeti je prvo, je li Junija muško ili žensko, i drugo, govori li izvorni grčki tekst da Junija spada u apostole ili samo da krug apostola zna za nju. Ako je Junija bila apostolica, zašto se ženama u stoljećima oduzimala ta uloga i mnoge druge, posebice vodeće uloge u crkvi? Nema razloga da bi u ta vremena dobro poznato žensko ime Junija tumačili kao skraćeni oblik muškog imena Junijan. Osim toga, i u teološkoj tradiciji sve do 12. stoljeća Junija je bila poznata kao žena. Iako su istraživanja pokazala da ne bi trebalo biti spora da je Junija žena, još uvijek mnogi široko prihvaćeni prijevodi Juniju tumače kao muškarca, uglednog apostola. Takvo tumačenje kulturološki više odgovara prevladavajućem patrijarhalnom društvu i onima koji na taj način potpuno uklanjaju konflikt oko pitanja Junina identiteta. Oni koji ne znaju čitati izvornik Novog Zavjeta na grčkom, bez pitanja će prihvatiti androcentrični prijevod i tumačenje, te izgubiti informaciju koja otvara potpuno novu sferu razumijevanja uloge žena u crkvi.
Kao i muškarce, tako i žene, Pavao naziva svojim suradnicima u Kristu. Suradnik je za Pavla netko tko je zajedno s njim, kao i Božji opunomoćenik, radi na zajedničkom dijelu misionarskog navještanja. Kao i za muškarce, tako i za žene, Pavao piše da su se trudile u Gospodinu, odnosno da su sudjelovale u izgradnji kršćanske zajednice i u misionarskom radu. Kao one koje se u misionarskom radu trude u Rimu, Pavao pozdravlja Mariju, Tirifenu i Trifozu. Za Persidu piše da se mnogo trudila u Gospodinu. O Evodiji i Sintihi Pavao piše da su se s njim i drugim suradnicima borile za evanđelje. Pod borbom Pavao misli na duhovno i verbalno razračunavanje s nekršćanskim protivnicima. Ime koje se najčešće spominje je Priscila i ona uvijek dolazi u paru sa suprugom Akvilom. U takvim se pozdravima obično spominjao isključivo suprug, stoga nam spominjanje Priscile, i to na prvom mjestu, čak 4 do 6 puta, koliko se ona i Akvila spominju u dijelima apostolskim i pavlovskim spisima, ukazuje na njenu veliku važnost i mogućnost da je njena uloga kao Pavlove suradnice zaista bila značajnija. Priscila i Akvila radili su zajedno, a njihova kućna crkva nije bila strukturirana kao patrijarhalna obitelj, već kao vjersko udruženje koje su rame uz rame vodili zajedno. Svaka je od ovih žena tokom povijesti prošla kroz povećalo i razne prizme, a svoj istinski identitet često su gubile zbog tradicijskih tumačenja koja su nalagala da žene ne mogu imati uloge koje su im u Novom Zavjetu pripisane. Njihova se uloga strateški umanjivala kako bi se osporile njihove vodeće uloge u prvim kršćanskim zajednicama. No teško se oduprijeti samom tekstu i preplavljujućoj količini dokaza koji nedvosmisleno pokazuju da su žene bile ključne u razvoju crkve i da im nije bila uskraćena nijedna uloga.